Naša ekipa trenutno je smještena na lokaciji gdje se nalazi kamp Federalne uprave civilne zaštite i Gorske službe spašavanja kantona Sarajevo. Inače, na ovoj lokaciji već nekoliko dana turska vojska postavlja šatore kako bi u njih bili smješteni svi oni koji su ostali bez svojih domova. Za samo dva dana ovdje je postavljeno nekoliko stotina šatora i još uvijek radovi traju, tako da pretpostavlja se da će na ovoj lokaciji biti postavljeno više od 1000 šatora. Naša ekipa danas je bila u gradu, prošli smo kroz grad i zaista scene su vrlo potresne. Pojedine ulice u potpunosti su urušene, stambeni blokovi su urušeni. Preživjeli, odnosno članovi porodica, bukvalno mole spasioce, ako ih vide na ulici, da uđu u neku kuću ili stambeni objekat kako bi provjerili da li ima preživjeli, da li su njihovi članovi porodica živi. Kažu, čujemo neke glasove, čujemo neke zvukove. Mi smo danas svjedočili nekoliko tih akcija. Nažalost, ni jedna od njih nije okončana sretno. Danas smo također razgovarali sa ljudima koji su iz ovog grada, koji su ostali bez svojih domova. Razgovarali smo sa volonterima koji su došli iz raznih dijelova, kako Turske, tako i svijeta, kako bi pomogli građanima. U nastavku slijedi priča koju smo pripremili kolega Mladen Džino i ja. Ali iz Antakije nakon nekoliko dana posjetio je ulicu u kojoj se nalazio njegov stan. Ulica je sada gotovo neprepoznatljiva nakon što je razorni zemljotres u ponedjeljak potpuno oštetio grad. Ali i njegova porodica su imali sreće da prežive potres, a utočište su našli u kući u obližnjem selu. Nakon nekoliko dana smo došli ovdje da pomognemo drugim ljudima, da pokušamo da izvučemo bilo koga ko se nalazi pod ovim ruševinama. Veoma je teško. Ne znam šta da kažem o situaciji. Ovo je najhladnija zima u našim životima. Ali kao i većina stanovnika ovog grada, izgubio je nadu da će se život ikada vratiti ovdje. Ovdje u Antakiji, koja je u potpunosti razorena u zemljotresu, svaka ulica i svaki kvart ima svoju tužnu priču. Stanovnici koji su živjeli u ovim zgradama sada se nalaze u brojnim šatorskim naseljima postavljenim na više lokacija u gradu. A na Trgu demokratije u centru grada mnogi volonteri na raspolaganju su svima kojima je potrebna pomoć. Prikuplja se odjeća, kuhaju se jela za ugrožene građane koji dane i hladne noći provode u šatorima. Kao što možete vidjeti, ovdje je haos. Većina preživjeli nisu mogli biti smješteni u šatorima sve do juče. Danas se konačno situacija promijenila, ali i dalje je teško u selima jer nema dovoljno šatora, a nedostaje i prijeko potrebna medicinska oprema. Mnogi građani ne mogu doći do svojih domova jer su zgrade potpuno oštećene ili djelimično oštećene. Svaki dan je sve teži i teži. Pored turskih spasilaca na terenu su ekipe i iz drugih država. Tim iz Bosne i Hercegovine ispred Federalne uprave civilne zaštite i Gorske službe spašavanja kantona Sarajevo obilazi lokacije i odgovara na dojave da bi se ispod nekih ruševina mogli pronaći preživjeli. Ako bude potrebno, medicinsku pomoć će pružiti mlada studentica medicine koja volontira u ovoj operaciji. Dobili smo evo informaciju da je nakon 140 sati pod ruševinama osoba preživjela. Tako da mi kada krenemo na sami teren, mi ne znamo s čime ćemo se susresti. Naravno, bitno je da, jako je bitno da radimo brzo, ali isto tako da radimo kako treba. Jer ako ne radimo kako treba, naravno možemo samo da otežavamo tu situaciju, da napravimo još veću katastrofu. Jel? Antakija je postala simbol razornog zemljotresa, grad koji više ne postoji. Članovi porodica i dalje su u potrazi za svojim najmilijima, bez obzira na to što je sedmi dan potrage i što se smanjuje mogućnost da će se nakon toliko vremena ispod ruševina pronaći preživjeli. Ono što je bitno napomenuti jeste da tlo u ovom dijelu Turske još uvijek ne miruje. Sinoć je bilo nekoliko zemljotresa, od kojih je najjači bio 4,5 stepeni
po Richteru u regiji Hataj u kojoj se mi trenutno nalazimo. Ono što je možda bitna informacija jeste da je samo od posljedica ovog zemljotresa pogođeno 15 miliona ljudi i 11 gradova od kojih su neki u potpunosti uništeni. Mi dalje ostajemo u Hataju i svakako više informacija i nove priče donosimo u našim narednim informativnim emisijama. Studio. Hvala lijepo Anele, Anel Nurković i Mladen Džinu izvještavaju za Dnevnik BHT1 iz Antak.